Da li se treba djeci klati kurban, jer kada su se rodili, tada smo bili u Bosni, nismo imali mogućnost, možemo li to sada urati? Svakako. Osoba koja ima djecu, rodila su se djeca, ali kada se djeca rodila, čovjek nije imao financijsku mogućnost da za njih zakolje akiku. Nije ispravno reći kurban, već se kaže akika. Nakon toga djeca imaju 3, 4, 5 godina, čovjek financijski može da zakolje za njih te akike, kurbane. Hoće li zaklati? Svakako, ako Bog da će zaklati, i da nadamo se sevapu zbog toga. Tako da nema nikakve smetje da insan koji nije 7., 14., 21. dan uspio da zakolje akiku, uradit će to onda, ako Bog da, kada mogni.